Uoči samog početka nove motosezone, motociklistima i mopedistima prometna je policija ovih dana uputila apel na oprez i postojanu sigurnost u vožnji. Dolazi nam sezona u kojoj će pojačano sudjelovati mopedi i motocikli u cestovnom prometu, tako da ovim putem bi izrazio upozorenje njima i pozvao ih na poštivanje prometnih propisa koje nalaže Zakon o sigurnosti prometa na cestama. Tu i takvu sigurnost uvijek definira nemila statistika o broju prometnih nesreća i stradalima u istima. Trendovi, kaže policajac Mišić, kad je riječ o motociklistima, nisu bili dobri za prošlu godinu. U kojoj smo imali 75 prometnih nesreća u kojima su sudjelovali vozači mopeda i motocikala. Nažalost, u te 75 prometnih nesreća imali smo dvije prometne nesreće u kojima su vozači mopeda i motocikla smrtno stradali. Imali smo 56 prometnih nesreća u kojima su vozači ozlijeđeni i 17 prometnih nesreća u kojima je nastala materijalna šteta. Sveukupno 65 stradalih motociklista, od kojih je dvoje poginulih. To je u odnosu na godinu prije povećanje za 21%, što upozorava nije dobar pokazatelj. Pa zato još jednom ovim putem apeliramo da poštuju prometne propise zbog svoje sigurnosti i sigurnosti drugih sudionika u prometu. Glavni uzrok stradavanja u većini slučajeva, kaže, bila prebrza vožnja. U 2022. godini najčešća greška vozača zbog kojeg su nastale prometne nesreće je neprimjerena brzina i nepoštivanje prednosti prolaska. Tako da to su dvije stvari na koje posebno upozoravamo, jer najvažnija je sigurnost i samih vozača i ostalih sudionika u prometu. Prometna policija stoga će već početkom travnja provoditi pojačanu preventivno-represivnu akciju kontrole motorista u prometu s naglaskom na tehničku ispravnost njihovih motora. Policijski službenici ove postaje prometne policije će također početkom sezone, a i tokom cijele godine, vršiti nadzor tehničke ispravnosti mopeda i motocikala, te ih također vozači upozoravamo i na taj dio da budu spremni na sam nadzor. Dolaskom proljeća i sve boljih uvjeta na cestama vozači se opušteno iz prometne policije upozoravaju kako produljenje dana i primjena ljetnog računanja vremena još ne znači vožnju bez upaljenih svjetala danju. Obaveza vozačima za paljenje dnevnih ili kratkih svjetala traje do 31. ožujka ove godine, tako da se ne bune građani i gledatelji, vozači sa pomicanjem sata po ovom ljetnom vremenskom računanju vremena, znači više nije vezano uz to, nego se striktno do 31. ožujka vodi. A zimska oprema nam je na snazi, znači vozači su obvezni imati zimsku opremu do 15. travnja 2023. godine. Poštivanje svih prometnih pravila i savjesna vožnja jamac su sigurnosti svih sudionika u prometu, poručuju iz policije i apeliraju na oprez.